Dragi učenici drugoga razreda srednje škole, dobrodošli na još jedan sat hrvatskog jezika u okviru teme Stvaralački krik i pobuna. Naziv je današnje video lekcije Komedijom spram svijeta i stvarnosti, Plaut, Držić i Molijer. A govorit ćemo i o višestruko složenoj rečenici. Na današnjem ćete satu pogledati isječak iz filma The Circus Charlia Chaplina. Interpretirat ćete pogledani isječak iz filma. Objasnit ćete ulogu smijeha u ljudskom životu. Onda ćete pročitati ulomke iz Plautove drame Škrtac, Držićeve drame Skup i Molijerove drame Škrtac. Interpretirat ćete ulomke navedenih drama s posebnim osvrtom na prikazivanje smiješnoga u karakteru glavnih likova. Prepoznat ćete i višestruko složenu rečenicu, te razlikovati vrste surečenica u višestruko složenoj rečenici. Za praćenje ove video lekcije pripremite bilježnicu, pribor za pisanje i mobitel, tablet ili računalo s pristupom internetu. Na početku pogledajte isječak iz filma. Iskažite svoje mišljenje prema smjernicama. Isječak iz filma Charlia Chaplina nalazi se na poveznici. Zapišite svoj dojam o pogledanome isječku. Zatim odredite vrstu filma na temelju isječka. Objasnite i čime je ostvareno smiješno u ovome filmu. Na kraju opišite komične elemente u prikazu lika. Bilješke zapišite u bilježnicu. Pretpostavljam da ste primijetili komične elemente u isječku. Nadam se da je i vama smijeh u nekim životnim situacijama pomogao. Sigurno ste čuli za izraz smijeh je lijek. Objasnite njegovo značenje. Navedite nekoliko situacija iz svakodnevnog života za koje biste mogli upotrijebiti izraz smijeh je lijek. Prisjetite se nekih životnih događaja ili životnih razdoblja u kojima vam je smijeh pomogao. Ukratko opišite važnost smijeha u našim životima. Na današnjem ćemo satu razgovarati upravo o smijehu i o utjecaju smijeha na naš život. I to pomoću ulomaka iz triju drama u čijem je središtu lik Škrca. Pročitajte sada dva teksta o dramama i zapišite svoja zapažanja o njima na temelju smjernica. Čitajući tekst, zamijetili ste sigurno da je radnja ovih dviju komedija, Plautove i Držićeve, jako slična radnji Molijerova Škrca. Zapravo, Držić, koji je svoju komediju Skup napisao u 16. stoljeću, i Molijer, čiji je Škrtac iz 17. stoljeća, preuzimaju radnju iz Plautove komedije Škrtac. Danas ćemo se baviti ulomcima iz tih triju komedija. Prvi ulomak koji ćete pročitati monolog je starca Euklijona iz Plautove komedije Škrtac, kada je shvatio da mu je ukradeno blago. Pozorno pročitajte taj ulomak. Zatim zapišite bilješke o ulomku prema smjernicama. Opišite kako se ponašao Euklion kada je shvatio da mu je ukradeno zlato. Objasnite ulogu didaskalije u tekstu. Zapišite navode iz teksta u kojima se Euklion obraća nekomu i zaključite komu se obraća. Objasnite čime se ostvaruje smiješno u ovome ulomku. Primijetili ste da se Euklionovo psihičko stanje pogoršalo. On se ustrčao, pronalazio izlaz iz bezizlazne situacije, postao je očajan. Obraća se imaginarnim ljudima koje je zamišlja na sceni. To je publika u gledalištu. Postaje karikatura koja sama sebe žali poistovjećujući vlastiti život s blagom. Njegov je lik u ulomku prikazan tragikomično. Sada pročitajte monolog iz Držićeve komedije Skup i zamijetite na koji način Škrtac Skup razmišlja o svome blagu. Zapišite bilješke u ulomku iz komedije Skup prema smjernicama. Izdvojite tri skupova osjećaja koja prepoznajete u ulomku. Tumačite skupovu tvrdnju, ne imat zlato zlo, imat ga na ovaj način zlo i gore. Tumačite skupovu
tvrdnju. Amor nije amor, zlato je amor. Primijetili ste da skup promišlja utjecaju materijalnoga na čovjeka. On je pohlepan, ističe važnost materijalnoga, ali je i zabrinut. Dvoji o tome je li bolje imati blago za koje se moraš bojati ili ga uopće ne imati. Na kraju skup zaključuje da je jedina ljubav zlato. Pročitajte i ulomak u kojem ćete saznati na koji je način Držićev skup reagirao kada je saznao da mu je ukradeno blago. Iznesite svoj stav prema smjernicama. Obrazložite zašto skup naziva ubojicom onoga tko mu je otuđio blago. Opišite skupovo psihičko stanje. Objasnite skupovu izjavu, smijeju se. Zaključite tko mu se i zašto smijao. Skup kradljivca svoga blaga naziva ubojicom, jer život izjednačava s blagom. Njegove su misli rastrojene, nesiguran je u sve i on paničari. Na kraju shvaća da mu se publika smije, jer njegov karakter izaziva smijeh. I Arpagon, škrtac iz Molijerove komedije Škrtac, burno je reagirao na krađu svoga blaga. Pročitajte njegov monolog. A onda zapišite bilješke u ulomku prema sljedećim smjernicama. Opišite Arpagonovo psihičko stanje. Protumačite značenje didaskalije, uhvati sam sebe za ruku. Pronađite i protumačite navode u kojima se Arpagon obraća novcu. Objasnite na koji se način Arpagon sporazumijeva s publikom. Objasnite i zašto Arpagon govori publici da gleda u njega i smije mu se. Arpagonove su misli rastrgane i on je u strahu zbog izgubljenoga novca. Čak i sebe hvata za ruku u silnoj želji za pronalaskom kradljivca. Uz plahiranje paničari i među publikom traži krivca. Arpagon osuđuje publiku za krađu i čudi se jer gledaju u njega i smiju se njegovu ponašanju. Nakon što ste pročitali monologe triju škrtaca, razmislite o njima, a bilješke zapišite u bilježnicu. Navedite sličnosti među trima škrcima, Euklionom, Skupom i Arpagonom. Usporedite isječak iz filma Charlija Chaplina, Prizor sa zrcalima, s prizorima u kojima su škrci shvatili da im je ukradeno blago. Navedite što je moglo zabaviti publiku kada je gledala škrce na sceni. Vjerojatno ste zamislili kako je moglo izgledati kazališno uprizorenje tih monologa i kako se publika mogla zabaviti i nasmijati gledajući izbezumljene i gramzljive starce koji uopće nisu shvatili pravu vrijednost života, već podlegli materijalnome i od sebe napravili karikaturu. Sada na temelju interpretacije ulomaka možete napisati i bio pjesmu o škrcu Arpagonu. Napisat ćete bio pjesmu o Arpagonu sljedeći upute. Stihove povežite riječima prema želji. Upotrijebite riječi koje želite da bi zajedno sa smjernicama za oblikovanje pojedinog stiha činile pjesmu. U prvome stihu svoje bio pjesme možete napisati ime lika. U drugome četiri karakteristike svojstvene liku. U trećem navesti mjesto u kojem živi. U četvrtome kome je otac, kome je gospodar. U petome što on voli. U šestome njegove osjećaje. I u sedmome čega ili koga se boji. Vjerujem da ste si tijekom današnje video lekcije mogli predočiti kako su izgledali škrci na sceni i da se publika mogla nasmijati tim škrcima. Stoga sam siguran da ćete se složiti s rečenicom koja se nalazi ovdje. Ona glasi, kad dođete u kazalište i odlučite se dobro nasmijati, pomoći će vam najpoznatiji likovi škrtaca koji nasmijavaju publiku diljem svijeta. Proučite sastav rečenice. Crtajte predikate, zaokružite veznike
i odredite broj surečenica. Trebali ste podcrtati sljedeće predikate. Dođete, odlučite se nasmijati, pomoći će i nasmijavaju. I zaokružiti veznike kad, i koji. Sigurno ste zamijetili da se ova rečenica sastoji od četiriju surečenica. Sada odredite koja je surečenica glavna i vrstu ostalih surečenica. Prepoznali ste sigurno da je surečenica pomoći će vam najpoznatiji likovi škrtaca glavna surečenica. Rečenica kad dođete u kazalište vremenska je surečenica. Pomoću predikata iz glavne surečenice pomoći će možemo postaviti priložno pitanje kad. Pomoći će onda kada dođete u kazalište. S obzirom na to da se surečenica kad dođete u kazalište ponaša kao priložna oznaka vremena predikatu pomoći će, ona je vremenska surečenica. Druga je surečenica sastavna i povezana je s prethodnom pomoću veznika i. A četvrta je surečenica atributna jer se odnosi na imenicu iz glavne surečenice. S obzirom na to da se ova rečenica sastoji čak od četiriju surečenica, za nju kažemo da je višestruko složena rečenica. Višestruko je složena rečenica svaka ona rečenica koja se sastoji od triju ili više surečenica. A sada za vježbu odredite vrste surečenica u primjeru sljedeće višestruko složene rečenice. Netko nam je rekao da pogledamo komediju što ju je napisao Plaut jer ćemo u njoj uživati i služit će nam kao lijek. Podcrtajte predikate, zaokružite veznike i odredite glavnu surečenicu, a potom i vrste ostalim surečenicama. Glavna je surečenica, rečenica netko nam je rekao. Surečenica da pogledamo komediju objektna je, što ju je napisao Plaut atributna, jer ćemo u njoj uživati uzročna i služit će nam kao lijek sastavna surečenica. Na kraju današnjega sata, za sintezu naše priče o škrcima, odgovorite na pitanje tako da zapišete svoje mišljenje. Na koje načine komedija može pomoći da se čovjek odmakne od svakodnevnih briga? Sada odaberite jedan od ponuđenih zadataka za samostalan rad. Na papiru ili pomoću nekoga digitalnog alata izradite plakat za komediju Škrtac koja će se prikazati sljedeće godine u nekome kazalištu. Pročitajte Plautovu komediju Škrtac i komediju Skup Marina Držića. Usporedite ih s Molijerovom i zapišite razlike među tim komedijama. Ili pogledajte predstavu Škrtac prema Molijerovoj komediji na poveznici koja se nalazi u nastavku. Obratite pozornost na reakciju publike. Zatim zapišite kratak osvrt na predstavu. U opisu upotrijebite barem tri višestruko složene rečenice. Odredite vrste surečenicama. To bi bilo sve za današnji sat hrvatskog jezika. Srdačno vas pozdravljam i želim vam uspješan dan.